Na dan kada slave zaštitnicu mjesta, Svetu Barbaru, rukometaši Rudara pripremili su svečanu skupštinu u povodu 50 godina rada na kojoj su podijeljene zahvale osnivačima kluba. To su bili Janko Turinski, Zvonko Papež, Josip Fresl, Josip Skendrović, Drago Koščica, Janko Fresl, Stjepan Cvetković, Alojz Čančar, Franjo Štengl, Mirko Cvetković, Janko Načkar i Alojz Fresl. Na početku svečanosti predsjednica kluba Tanja Milek pozdravila je sve igrače, trenere, roditelje, vjernu publiku, sponzore te sve prijatelje kluba i sporta uopće te uvažene goste, među njima zamjenika gradonačelnika Željka Staneca i potpredsjednika gradskog vijeća Vinka Jaklenca. Zamjenik gradonačelnika tom je prigodom rekao: poštovani sportaši, poštovane sportašice, poštovani rudarice i poštovani rudari, evo posebna mi je čast da vas u ime grada Samobora pozdravim, čestitam ovu 50. godišnjicu i posebno mi je drago da ste kao klub, evo danas slavite tu 50. godišnjicu, pokazali ste da jedan malo mjesto može imati tak veliku tradiciju. Znači mjesto sa 1200, koliko mi se čini, stanovnika, da ima 50 godišnju tradiciju, evo to mi je posebno zadovoljstvo. Moram još pozdraviti i ove tu roditelje, jer znam da u rukometnom klubu Rudar postoji stvarno puno djece, ako se ne varam nekih 140 djece. I to će biti sigurno budućnost ovoga rukometnog kluba koji se sada natječe u drugoj rukometnoj ligi. Znači nemate problema za budućnost. Evo, mi ćemo kao grad Samobor sa otvaranjem ove nove sportske dvorane imat ćete naravno poboljšane uvjete za rad. Potom je Tanja Milek predstavila monografiju kluba. Monografija je podijeljena na 10 poglavlja koje bih ukratko predstavila. Nakon uvodnih i pozdravnih riječi na rad kluba su se osvrnuli svojim napisima samoborski gradonačelnik gospodin Krešo Beljak, župan Zagrebačke županije gospodin Stjepan Kožić, tajnik Samoborskog športskog saveza gospodin Juro Horvat i glavni tajnik Hrvatskog rukometnog saveza gospodin Damir Poljak. U sljedećem poglavlju, koje se zove Povijest mjesta Rude, autorica je gospođa Maja Cvetković i na tome joj se najljepše zahvaljujemo. Sljedećih 30 stranica je obuhvaća prvih 20 godina rukometnog kluba Rudar i autor tog dijela je gospodin Zvonko Papež. U tom dijelu korišteni su tekstovi iz, ja sam to nazvala, male monografije koju je klub izdao povodom 20. obljetnice rada. Sljedeće poglavlje je poglavlje gospodina, odnosno autora gospodina Mate Šipuša, nosi naziv Godine napretka. I u njemu je na 15 stranica opisan rad i uspjesi kluba u periodu od 1979. godine do Domovinskog rata. Sljedeće poglavlje, koja se zove Od Domovinskog rata do danas, također je napisao gospodin Mato Šipuš i opisan je rad kluba u posljednjih 18 godina. Nakon toga slijedi Izdvojeno. Poglavlje Izdvojeno ima sljedeća podpoglavlja: ženska ekipa, radovi na igralištu, gradnja nove dvorane, zlatni olimpijac Vladimir Šujster, najduži staž u klubu, odmah napominjem da ga imaju gospoda Zvonko Papež i Stjepan Skendrović, sjećanje na RK Rudar je isto tako jedno podpoglavlje. Svoja sjećanja na rad u klubu podijelili su s nama u monografiji prvi profesionalni treneri gospodin Zdravko Malić i gospodin Slavko Bambir. Na samom kraju napisani su osnovni podaci o predsjednicima, tajnicima i blagajnicima kluba po godinama. Zatim su posebno istaknuti osnivači kluba, treneri, suci, službeni predstavnici i naravno svi igrači i igračice u ovih 50 godina. Evo samo malo brojeva. U proteklih 50 godina u klubu je igralo 408 igrača i 106 igračica. Zahvalila je svima koji su pomogli u njenoj izradi, a potom je slijedila podjela zahvalnica osnivačima. Oni su zaslužni što je klub uopće startao i danas im se želimo na skroman, ali dostojanstven način odužiti za njihov entuzijazam i zajedništvo, čije plodove ubiremo do današnjih dana. Na našu zahvalnost uvijek će ih podsjećati plaketa kao naš mali dar, ali veliko priznanje za njihov rad u rukometnom klubu.
Bila je to večer nabijena emocijama, jer su se osnivači i prvi igrači prisjetili tih prvih godina. Odmah smo imali dvije strane. Jedna koja je bila optimistična, a druga koja nas je malo kočila. Ali ovi drugi su otpali brzo, jer smo mi savladali i one voćke koje su bile u dvorištu kad smo pravili igralište, savladali smo i školu uprave koja nas je pretila se da će nas policija odvesti, ali mi smo bili uporni i nesalomljivi. Iza toga su isto tako uporni bili svi ostali mještani, uprava koja se kasnije osnovala, jer nas je toliko malo bilo u početku da smo morali biti i predsjednici kao što je gospodin Koštica, ja sam prvi tajnik koji igrač sam bio i tajnik sam morao biti i kasnije ovi drugi su bili blagajnik i ostali. Ja vam želim povodom obljetnice, 50. obljetnice našeg kluba, jer ja smatram, iako sam bio to samo godinu dana, da je to i moj klub i drago mi je da sam uspio doživjeti 50 godina obljetnicu tu da slavimo skupa i čestitam vam i želim veći, još veći uspjeh, ako je moguće, dobro, bit ćemo skromni, da je ovo veliki domet. Međutim, šta me, jako me to potaklo i dirnilo, što je ovo mjesto živilo za rukomet, živi i dan danas i pravi je put što ste vi i mi smo te smjernice imali, okupili oko sebe omladinu. To je bitno jako. Što ste vi izvukli iz kafića, iz omladinu koji su lutali gdje nisu znali, nisu imali smjer i gdje će se zabavljati, jer u Rudama nije bilo ni jedne sportske organizacije osim ovo društvene političke koje onda ovoga postojala. Bilo je tu još anegdota vezanih uz ekipu. Sretan sam isto kako je Bojanko rekao, kad sam doživio ove lepe, prekrasne dane. Sport mi je dal mi je, nemam čude, ali imam dobro srce, imam svoju lepu familiju, dobro mi je, hvala drago Bogu. Sport mi je dal, kad sam danas, sa hvala Bogu, imam 67 let, još sam brhkaj špris. Da. Još na vek. Kad me žena napada, ja sam v kuhni već. Lepo se pozdravljam i želim mladima, nismo puno imali, samo da vam velim, nije bilo niti dvorane, imali smo, svlačionu bila na mojim štaglom, ali neke je bilo. Bili smo sretni i zadovoljni, sjećam se jedne godine, bilo nas je šesti golman sedmi, osvojili smo prvenstvo, to treba zapamtiti, bez izgubljenog boda, ne znate zakaj, ja sam bil kapetan. Jedan od kroničara kluba je i Zvonko Papeš. Bili smo ono, kako se zove, tvrdi, nismo se dali i kroz naš klub, evo ga koliko je prošlo igrača, ja bih samo spomenuo da smo imali veliku sreću što smo bili tako blizu Zagreba, da smo dobili stručnjaci, da su došli oni kojima smo se divili, nije bilo televizije niti ništa, ako smo uspjeli doći na utakmicu Zagreb, da se divimo našim sada posle trenerima kao što je bio gospodin Malić, Bambir, Klišanin, Čita, Josip Šujat i svi ostali. I na taj način došlo je do nečega, a to je došlo do kvalitete. Ta kvaliteta se je posle jasno bila je sve bolja, osnivano je i ženski klub i sve je to dobro išlo. Eto, nažalost, došao je taj rat kojega bi rado zaboravili, ne možemo ga zaboraviti. Opet smo pokopani bili do kraja skoro u općinskoj ligi, ali nismo se dali i evo ga, nova uprava i stara uprava, napravili smo ovo što danas imamo, a to se nemamo čega sramiti. Plaketu je dobio i Stjepan Skendrović, predsjednik s najdužim stažem u klubu. Ja mogu samo dodati da ćemo nastaviti dalje, bar dok nas snaga služi, da ćemo taj klub još nastojati još bolje raditi, naročito sada kad bude naša dvorana gotova. I vjerujem, pošto ste i čuli da imamo dosta mladih i da je to naša budućnost, i ja vjerujem da će se to stvarno, ta budućnost, i pokazati u daljnom radu u rukometnom klubu Rudar. Hvala svima koji su pomogli i koji su pravi naši navijači i naši sponzori, svima i od uprave i od igrača, svima puno hvala.
Slijedila je podjela zahvalnice za pomoć u radu kluba. Na kraju je stigla i ona najvažnija vijest. Nova dvorana u Rudama je uskoro pod krovom i sve ide svojim tijekom, pa će već sljedeće godine primiti svoje prve korisnike.